Riječ za život za lipanj 2024. godine je iz Markova evanđelja, 4. poglavlje, 26. i 27. redak i glasi: Kraljevstvo je Božje kao kad čovjek baci sjeme u zemlju. Spavao on ili bdio, noću i danju sjeme klija i raste. Kraljevstvo Božje srce je Isusove poruke. Evanđelje po Marku donosi nam tu radosnu vijest. Ovdje je navješteno kratkom prispodobom, slikom sjemena koje je bačeno u zemlju, oslobađa svoju životnu snagu i donosi plod. No, što je Kraljevstvo Božje za nas danas? Što mu je zajedničko s našom poviješću, osobnom i kolektivnom, koja stalno lebdi između očekivanja i razočarenja? Ako je već posijano, zašto ne vidimo njegove plodove u vidu mira, sigurnosti i sreće? Kraljevstvo je Božje kao kad čovjek baci sjeme u zemlju. Spavao on ili bdio, noću i danju sjeme klija i raste. Ova nam riječ za život prenosi Isusovo potpuno povjerenje u Božji plan nad čovječanstvom. Po Isusu koji je došao na zemlju i po njegovoj pobjedi, to je kraljevstvo već prisutno u svijetu. Njegovo ispunjenje kojim će završiti povijest već je zajamčeno. Crkva je zajednica osoba koje vjeruju u to kraljevstvo. Ona je njegov početak. Svima koji ju prihvate, crkva povjerava zadaću da pripremaju teren za prihvaćanje Božjega dara i očuvanje nade u njegovu ljubav. Zapravo, nikakav ljudski napor, nikakvo asketsko nastojanje, nikakvo proučavanje ili intelektualno istraživanje ne mogu ti omogućiti ulazak u Kraljevstvo Božje. Sam Bog je taj koji ti dolazi u susret, koji se otkriva svojim svjetlom ili te dotiče svojom milošću. Nijedna zasluga kojom se možeš pohvaliti ili se na nju pozvati ne daje ti pravo na takav Božji dar. Kraljevstvo ti se nudi besplatno. Kraljevstvo je Božje kao kad čovjek baci sjeme u zemlju. Spavao on ili bdio, noću i danju sjeme klija i raste. Bacimo sjeme, ne zadržavajmo ga za sebe, već ga sijimo na široko i s pouzdanjem. Noću ili danju, kraljevstvo raste tiho, čak i u tami naših noći. Svaki dan možemo moliti: dođi kraljevstvo tvoje. Sjeme ne zahtjeva stalni rad seljaka i njegovu kontrolu, već sposobnost strpljivog čekanja da priroda odradi svoje. Kraljevstvo je Božje kao kad čovjek baci sjeme u zemlju. Spavao on ili bdio, noću i danju sjeme klija i raste. Ova nas riječ života otvara pouzdanju u snagu ljubavi koja donosi plodove u svoje vrijeme. Uči nas umijeću strpljivog praćenja onoga što može rasti samo od sebe, ne strahujući od ishoda.
čini nas slobodnima prihvaćati drugoga u sadašnjem trenutku, vrednujući njegove mogućnosti uz poštivanje njegova vremena. Mjesec dana prije vjenčanja nazvao nas je naš zabrinuti sin i priopćio da se njegova djevojka ponovno počela drogirati. Tražio je savjet što učiniti. Nije bilo lako odgovoriti. Mogli smo iskoristiti situaciju i uvjeriti ga da ju ostavi, no činilo nam se da to nije ispravan put. Stoga smo mu predložili da se pažljivo zagleda u svoje srce. Uslijedila je duga tišina, a zatim je rekao: "Mislim da mogu ljubiti malo više." Nakon vjenčanja uspjeli su pronaći odličan centar za oporavak s ambulantnom podrškom u zajednici. Prošlo je dugih 14 mjeseci, tijekom kojih je ona uspjela ostati postojana u odluci: nema više droge. Bio je to dugi put za sve nas, ali evanđeoska ljubav koju nastojimo imati između nas dvoje, čak i kroz suze, dala nam je snagu da ljubimo sina u ovoj delikatnoj situaciji. Ta ljubav možda i njemu pomaže shvatiti kako ljubiti svoju suprugu. Kraljevstvo je Božje kao kad čovjek baci sjeme u zemlju. Spavao on ili bdio, noću i danju sjeme klija i raste.